Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav i dobrodošli u još jedan politički kadar. Lokalni izbori u Bosni i Hercegovini, referendum u Republici Srpskoj i europski put Bosne i Hercegovine su neki od naših današnjih tema, a naš gost je asistent s Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, Ivan Kraljević. Ivane, dobrodošli u moju emisiju. Hvala na pozivu i dobar dan svim vašim gledateljima. Već par godina intenzivno se bavite i pisanjem i nekakvim analiziranjem političkih, odnosno politoloških tema. Kakav je to posao i koliko energije oduzima? Pa pisanje je svakako rudarski posao, a vjerujem da i sami to znate jer ste osjetili kao novinar. To je jedno zaista lijepo zanimanje, ali veoma podcijenjeno u našem društvu. Međutim, što bi rekao jedan moj prijatelj, taj cvrčak u mojoj glavi jednostavno mi ne da mira i najbolje se izražava tako pišući. Svoja razmišljanja, svoje dileme, svoje analize, ono što u tišini stvaram, to najčešće i volim prenijeti na papir. Nešto od toga i objavim, nešto zadržim za sebe, nešto ostavim za neka bolja vremena. A što se tiče moga tog novinarskog rada, kroz proteklih nekoliko godina, uglavnom želim afirmirati kroz svoj rad mlade ljude, mlade talente iz naše Hercegovine koji imaju što reći, znaju što reći, ali često nemaju priliku to svoje znanje predočiti očima javnosti. I upravo su takvi ljudi, takve mlade i ambiciozne osobe najčešće tema mojih radova u mojim novinarskim člancima. Kad su u pitanju nekakvi politološki ili politički tekstovi, kako je u tom? Kako ostati pribran, odnosno sabran, ostati svoj i napisati nešto bez da se misliš kakva će reakcija biti? Pa zasigurno da je to zanimljivo prvo pitanje, ali ono zahtijeva jednu smirenost, jednu usredotočenost na problem koji se želi istražiti i onda naravno i prije svega neovisnost. I samo tako može nastati pravi analitički politološki tekst, prava analitička politološka i politička analiza. Otprilike u postocima koliko je takvih analitičara na našim prostorima, možemo tu staviti Hrvatsku i Srbiju, ne moramo govoriti samo o BiH. Pa nažalost, vrlo malo je neovisnih ili barem onih koji se deklariraju kao neovisni. Kod većine tih analitičara je izražena ta doza priklonjenosti jednoj, ne bih rekao političkoj stranci, ali zasigurno jednom političkom svjetonazoru. Dobro, jednako je razumljivo ako vi kroz svoj tekst propagirate jedan politički svjetonazor, zna se u društvu trenutno koja je najjača stranka koja to odgovara, možda ljudi zbog toga vežu neke analitičare uz neke stranke. Primjerice, u Hrvatskoj neki malo desni analitičar ili tekstopisac, novinar, kolumnist, nemoguće ga je navezati uz HDZ, jer ne možemo ga vezati uz SDP ako on piše pro desne stavove ili umjereno desne i tako dalje. Dobro, kako je rad na Filozofskom fakultetu? Pa zanimljivo je rad s mladim ljudima i sa studentima je uistinu jedna vrsta blagoslova, jer kad si mlad, tada se čovjek osjeća mlađe i osjeća veselije u takvom društvu. Što se tiče samih studenata, tu uvijek ima izvrsnih mladih ljudi koji su željni rada, željni istraživanja, željni pregaočkog rada, ulaženja u dubinu, analizu. A naravno ima tu i onih studenata koji žele, kako bi se to u našem narodu reklo, proći ispod kapi ili tek tako se provući dalje. Kažem, to je polarizirano i među studentima ima oni koji doista žele učiti, žele saznavati, a ima i oni koji jednostavno je fakultet samo neka usputna stanica. Treba li Mostaru FPN, odnosno FPZ, Fakultet političkih znanosti, vaš stav? A što se tiče samog fakulteta političkih znanosti, odnosno razvoja politologije, ona je uistinu bitna za jedan narod, u ovom slučaju za hrvatski narod, jer je hrvatski narod u ovoj državi najmalobrojniji, najobespravljeniji i ja mislim da bi upravo politolozi trebali biti ti koji će i političarima i javnosti iznositi svoje argumente kako razvijati, odnosno kako dovesti narod do potpune jednakopravnosti i institucionalne ravnopravnosti.
Postoji li trenutno nekakva opća korist od vašeg djelovanja konkretno, bez obzira kolika ona u postupcima? Što mislite, jeste li doprinijeli ukupnoj zajednici? A moje je raditi, a sada na drugima je neka ocjenjuju moj rad. Ja sam po prirodi ambiciozan i želim takav biti. Želim raditi, želim pokušavati doprinijeti široj zajednici. Već sam i rekao, kroz moj taj freelance novinarstvo, nastojim afirmirati te mlade ljude koji mogu mijenjati stanje na bolje. A upravo je to ono što nama treba. Nama trebaju novi, mladi, ambiciozni ljudi. Ne mislim pri tome samo na mlade ljude kroz godišta, nego i novi ljudi koji imaju možda godina, imaju iskustva i već samim time mogu ući u taj svijet, u novu sferu ljudi koji će promijeniti stanje u našoj državi. Biću slobodan reći gledateljima nešto što se Ivan možda i neće svidjeti, ali on je bio jedan od tih ljudi koji su kroz ovu priču o guranju mladih ljudi gurali na početku, prije par godina, već neke i moje tekstove. I ovim putem zahvaljujem vam za to, Ivane. Dobro, ovih dana svjedoci smo nekakve pomalo i napuhane političke situacije u Bosni i Hercegovini kad je referendum u pitanju. Kakve će biti posljedice? Evo, referendum je prošao. Jedni govore da će Dodik biti uhićen i priveden u tužiteljstvo. Jedni govore o nekom drugom referendumu. Što vi mislite? Pa, ta sva pojačana retorika, zveckanje oružjem, najava rata, to je sve samo priča za naslovnice dnevnih novina i za naslovnice naših portala kojih doista ima svakakvih. Međutim, pokazalo se u ponedjeljak da taj referendum u Republici Srpskoj nije bio tek puka, kako bi to nazvali neki bošnjački mediji, političari, puka anketa, već on je pokazao jednu dimenziju više. Pokazao je političku snagu Milorada Dodika. Možemo se mi s tim slagati ili ne, ali realno je da je on ovim referendumom zasigurno jačao svoju poziciju i sada on ima jednu vrstu političke moći, političke sile koju, poznajući njegovo dosadašnje djelovanje, sigurno će znati iskoristiti. Dakle, taj referendum nije bio samo u svrhu postizanja boljeg rezultata na sljedećim lokalnim izborom, znači nije iskorišten samo za predizborne svrhe, već zasigurno će on imati i neke konsekvence koje će se odraziti u budućnosti, a to je, vidimo već i sami najavljuju da se ne boje i ovaj referendum sigurno možemo gledati kao na uvodu možda neki drugi referendum, već se najavljuju neki, možda to bude baš protiv suda ili tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Par ljudi koji javno djeluju u našem medijskom prostoru, od njih sam mogao čuti u zadnje vrijeme kako će Dodik ležati za ideju. On će ideju odležati u zatvoru ako treba. Što vi mislite, je li on običan jedan ideolog ili je stvarno nekakav nositelj promjena, nekakav vođa u političkom smislu srpskog naroda, možda i revolucionar? Evo vaše mišljenje. Pa sad, bili bio spreman ići u zatvor, to je upitno. Svaki čovjek želi ostati slobodan, a sad govoriti da je Milorad Dodik revolucionar, mislim da je pretjerano. No, ne treba bježati od činjenice da on kao takav, sa takvom retorikom, sa takvim stavovima, doista uživa jedno zavidno povjerenje u srpskom narodu, odnosno u Republici Srpskoj. Tako da imat će on svojih sljedbenika i neće on tek tako otići iz političke scene. Kad je u pitanju Republika Hrvatska, malo su mi, barem po mom mišljenju, zastajkivali u analizama, odnosno u komentarima gledana na referendum. Nekako su izostavili Hrvate iz cijele te priče i na par većih televizija mogli smo čuti dva entiteta, jedan protiv drugog i tako dalje. Što bi trebala politička elita iz Republike Hrvatske napraviti kad smo mi u pitanju, odnosno Hrvati u Bosni i Hercegovini? Što se tiče politike Republike Hrvatske prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, ja ću samo reći da ja ne sumnjam u njihove iskrene namjere. Međutim, sumnjam u njihovo znanje i poznavanje same situacije i položaja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Dakle, to prije svega podrazumijeva da
službena politika Republike Hrvatske bolje upozna samu situaciju svoga naroda u susjednoj državi i da na osnovu relevantno pokazatelja, relevantne situacije kreira svoju buduću politiku prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Nažalost, proteklih godina i proteklih mandata to nije bilo tako. To je se ta njihova politika prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini zasnivala se na nekoj načelnoj podršci, međutim, prava i iskrena podrška je izostavala. Naravno, ne treba zanemariti tu da Republika Hrvatska daje određene financijske injekcije kroz projekte za Hrvate izvan Republike Hrvatske, međutim, ona, a to je i njezina ustavna obveza, bi se trebala puno više angažirati na zaštiti svojih sunarodnjaka u susjednoj državi i prema tome bolje se založiti u borbi za institucionalnu ravnopravnost i jednakost svojih sunarodnjaka, odnosno jednog konstitutivnog naroda u ovoj državi. Treba li ono što zovemo politički Zagreb uzeti čvršći stav i reći da mi smo supotpisnici Daytona i mi mislimo to, to, to i to i to predlaže. Zašto je nekakav odnos blag, mekan, to što ste i sami rekli, načelna podrška? Možemo li očekivati da se to mijenja kroz par ili dana, ili mjeseci, ili godina? Pa možemo očekivati, ali to prije svega značilo da službeni Zagreb, odnosno službena politika Republike Hrvatske se očisti od ovih nekih pojedinaca koji su, recimo, sudjelovali u Bosni i Hercegovini kao podupiratelji onih koji su obespravljivali hrvatski narod ovdje, a vidimo sada ti isti ljudi se nalaze ili na listama ili na službenim položajima u vlasti Republike Hrvatske. Znači, Hrvatska, službena Hrvatska se treba prije svega očistiti takvih pojedinaca, naučiti i proučiti bolje situaciju svojih sunarodnjaka i onda kreirati taj čvršći stav. Što se tiče čvrstog stava, pa iako u Bosni i Hercegovini HDZ Republike Hrvatske je dominantan skoro na svim izborima, izuzev sada na ovim posljednjima kad je Glasnović odnio taj jedan mandat, uživa veliko povjerenje. Međutim, mi smo imali situaciju kad paleže institucija u Mostaru, socijalnih nemira u Bosni i Hercegovini, kreiranja platforme, da je tadašnja službena vlast u Republici Hrvatskoj uistinu zauzela čvrst stav prema politici Bosne i Hercegovine. Samo se sjetimo da je, recimo, Milanović došao u Mostar i čvrsto zauzeo stav i rekao: stop, ne želim da se ovdje obespravljuje, to je moj narod, iako oni ne glasuju možda za moju opciju, ali to je moj narod i ja od danas ne želim više razgovarati s onima koji su protiv mog naroda ili koji rade protiv mog naroda. Isto je radio i predsjednik Josipović, on je kroz svoj mandat imao uistinu vrlo, vrlo zanimljiv i vrlo korektan odnos prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I iskreno ja se nadam da će tako nastaviti i nova vlast u Republici Hrvatskoj, počevši i od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i evo sada nove vlasti u Republici Hrvatskoj koja bi se trebala formirati kroz par sljedećih dana na čelu sa Andrejem Plenkovićem, da zauzme isti takav stav. A poznajući Plenkovićev dosadašnji rad, iskreno vjerujem kako će oni zadržati taj put, taj smjer koji su njihovi prethodnici kojem su njihovi prethodnici već trasirali put. Znači, ovo su mogli sumirati kao Josipović i Milanović su na neki način utabanali stazu. Gospodine Plenković, izvolite nastaviti tom stazu. Pa moglo bi se tako reći. Naravno, bilo je tu nekih pogrešaka i od spomenute dvojice. Međutim, mora se priznati njihova odlučnost. Jedan korektan odnos. Veoma korektan i njihova odlučnost da se doista radi na postizanju potpune ravnopravnosti hrvatskog naroda. Naravno, polagati povjerenje u Andreja Plenkovića imamo zbog čega. Andrej Plenković je bio jedan od onih ljudi u Europskom parlamentu koji su se zauzeli za rezoluciju o Bosni i Hercegovini i zato uistinu moramo vjerovati. Na neki način bjanko povjerenje. Vratimo se malo u Bosni i Hercegovinu, slijede lokalni izbori.
kampanja je po meni bila dosadna. Što vi kažete? Plakati su bili slični kao da sad pošaljemo sliku. Nekom i kažemo da je slika na 2010. Vjerujem da ne bi ljudi mogli skužiti razliku. Kako je vaše mišljenje kao politologa, pa kao i novinara i nekog pa tko se nagledao dovoljno kampanja do sad? Pa, apsolutno se složio s vašim stavom. Ovo je možda jedna od najnezanimljivijih, da se grubo izrazimo, najdosadnijih kampanja. Što su to izbori za lokalne razine vlasti? Nažalost, naši političari, odnosno stranke, još ne znaju. Tako oni obećavaju brda i doline i služe se često, pogotovo male oporbene stranke koje se žele možda domaći vlasti, tim nekim populističkim metodama, obećanjima raznih poticaja, investicija, iako ne daju korektan odgovor kako to postići što obećaju narodu. Dakle, ovo su opći izbori, izbori za najnižu razinu vlasti, izbori najbliži samim građanima i oni bi se trebali ticati upravo tih lokalnih stvari, stvari koje najviše zanimaju maloga čovjeka. Nažalost, mi uvijek vidimo da se to previše ispolitizira i digne na neku veću razinu i onda stekne se dojam da se tu radi u nekim drugim izborima koji se tiču možda državne razine, a ne osnovnih komunalnih infrastrukturnih točaka koje treba riješiti u toj lokalnoj zajednici gdje se pojedini kandidat ili kandidati žele doći na vlast. Hoće li biti promjena što mislite u smislu načelnika, odnosno gradonačelnika? Hoće li HDZ izgubiti neke općine? Pa, mislim da neće. Mislim da neće jer, nažalost, mi u hrvatskom narodu zbog svih dosadašnjih situacija kroz koje je prolazio hrvatski narod u političkim događanjima u državi smo izgubili mogućnost pluralizma i onda se većina biračkog tijela svrstala uz HDZ i to HDZ-u daje velika krila da ponovno ostvari vlast u zajednicama u kojima već pretendiraju doći na čelo ili ostvariti većinu u općinskim, odnosno gradskim vijećima. Koliko vidim i koliko pratim posljednjih dana, pogotovo u našim hercegovačkim sredinama, evo konkretno u županiji iz koje ja dolazim, HDZ bi u jednoj općini, evo u Širokom Brijegu, mogao upravo zbog toga, zbog nedostatka pluralizma, imati čak dvotrećinsku većinu u gradskom vijeću. I mislim da to jest pokazatelj, možda neko će reći, snage te stranke. Međutim, ja bih na to gledao kao pokazatelj da mi nemamo izraženi pluralizam. Nije jaka pozicija koliko je slaba opozicija možda. Tako je. Izborni zakon 2018. se bliži, dolaze opet izbori. Hoće li se nešto promijeniti ovih godinu i pol? Ja bih volio da se hoće promijeniti, međutim mi o tom izbornom zakonu pričamo evo koje ovo već izbore, koju kampanju. Tako bez odlučnosti sve tri strane u ovoj državi teško da će doći do izmjena izbornog zakona. Promjene izbornog zakona su našim političarima, konkretno hrvatskim političarima, nažalost služili samo kao jedna od točaka programa kojim su željeli pridobiti podršku birača. Ista stvar je i sa trećim entitetom i sa kanalom na hrvatskom jeziku. Znači, ne radi se konkretno, nego su više te neke, ajmo reći, stvari malo našminkale kako bi se pridobio narod. A što bi Čović, odnosno nositelje vlasti u HDZ-u, mogli napraviti konkretno po ovom pitanju? Bilo bilo pametno, recimo, da se povuku skroz iz institucija i da kažu, eto, vladajte bez nas. Bilo onda možda reagirala i međunarodna zajednica i da se konačno donese ne samo novi izborni zakon, nego novi ustav? Ja mislim da smo mi siti te međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, jer upravo ona bila jedan od glavnih krivaca zašto se mi
kao narod danas nalazimo u toj, u ovakvoj situaciji. Izlazak iz vlasti ne znam koliko bi bio dobar potez, međutim, čvršći stav, istinski stav prema tome što se želi postići, bi sigurno donio određeni rezultat. Sada su naši predstavnici vlasti i želio bi vidjeti da doista žele ostvariti ono što obećaju kroz svoje izborne kampanje. Znači, niste nekakav zagovornik anarhizma? Pa, anarhizam, sam vam riječ kaže, gdje vodi. Evo, jedno pitanje za kraj. Kako su vaši dalji planovi na fakultetu i čime se u budućnosti planirate baviti? A još je rano govoriti o budućnosti, međutim, sigurno se vidim u tom akademskom svijetu i želim nastaviti put koji sam započeo. To se prije svega odnosi na moj doktorski studij. Želim završiti doktorski studij i onda vidjet ćemo. Gospodine Kraljević, evo mogu reći kolega, prijatelju, sretno vam u nastavku daljnje karijere i hvala na gostovanju u mojoj emisiji. Hvala i vama i hvala na iskrenim željama. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedan Politički kadar, ostanite uz naš program, pratite nas dalje, čitajte nas, lajkajte nas i doviđenja.